Ovo je putovanje ka najboljem od staništa, tamo gdje nas najveće blagodati čekaju. Kada ovo budu čitali Ašici, oni, dotaknuti božanskom ljubavlju, osjetit će veliku radost, kao što se žedna polja raduju zvucima grmljavine, koji ne nagovještavaju ništa drugo, doli blagodatnu kišu, i kao što se umorne oči raduju snu. Ovo putovanje će donijeti radost duši i lijek našem tijelu. Na njemu se nalazi ono što iskreni u ljubavi prema Allahu vole i ono za čim žude, za putnike na duhovnom putu koji traže i čeznu za onim što hladi njihove oči i donosi radost njihovoj duši. Ovdje su sakupljene najslađe od voćaka, najuzvišenije od svih stvari koje se priželjkuju i za kojima se vatreno žudi, dovodeći tako bolesnika liječniku, vodeći ašika voljenu. Ove riječi će biti bolne onima koji su od Boga daleko, a oni koji su blagoslovljeni darom vjerovanja radovat će se ovim riječima i zahvaljivati nebesima na njima.